Ja moram reći za temu pravosuđa i jedna od tema o kojem ja govorim posljednje, ja bi se usudila reći 4-5 godina. Čak sam jedanput govorila o temi pravosuđa, to je bilo dosta zgodno, bio slobodan govor, u to vrijeme je bio aktualni ministar i ulazio unutra, pa i on je u točku iza prilog priliku točku. Mi smo imali nekoliko puta prijedloge koji su bili u proceduri koje nisu nikad došli do plenarne sjednice. Jedna od tih prijedloga je bilo način izbora sudaca, jer je jednostavno taj način izbora sudaca, kao što sam već rekla, kriv. Apsolutno smo spremni ići sa drugim prijedlozima koji bi ih na određeni način zaista pomogli da bude transparentnije, ali i sad kao mi smo oporba i imamo sreću kad nam na plenarnu sjednicu nešto dođe. Ali ono što je karakteristika kod nas, imate formu, imate sadržaj. Forma čak i funkcionira, čak i kad zakoni su vam posloženi kako treba, onda dođete do stvarne situacije. Do stvarne situacije kako neko od sudaca je iskoristio određene odredbe u zakonu. Dakle, tamo gdje druga strana uopće nije mogla reagirati. Dakle, ja još nisam, zaista ne treba se svi se zajedno čudimo i niti. Pokušala sam vidjeti da se ta odredba iskoristi da se jednom mediju zabrani pisati o jednoj temi. Zašto se ne bi zabranilo pisati o nekim drugim temama, drugom mediju, drugi dan? Dakle, mi bi trebali ići koracima naprijed, a mi idemo cijelo vrijeme nazad. I sve dok se u sudstvu ne kaže i dok neko za to ne snosi sankciju, neće biti reda i neće biti napretka. Kad pogledate različite, koristit ću stvarno još jednu minutu, neću dugovlačiti. Imate jednu anketu koja je rađena među sucima. Ti suci trebaju, ti su suci ocjenjivali kako napreduju suci. 55% sudaca je u toj anketi reklo da napredovanje sudaca ide mimo zakona. O čemu pričamo?